Utorkom aktualno. Svakog utorka od 18 sati aktualne teme u Županiji i Hrvatskoj rastavljamo na proste faktore i donosimo sve što o njima morate znati. Utorkom aktualno. Dragi slušatelji, dobar dan. Vrijeme je za emisiju Utorkom aktualno, a ovog utorka vodimo vas na more, na otok, jer nama je još uvijek aktualna priča o Kapriju. Otok čiji stanovnici već 3 tjedna ne odustaju od prosvjeda čak ni po visokim temperaturama 4 puta dnevno. Kakva je tamo situacija, što se trenutačno događa, pričao nam je Kristijan Perković iz građanske inicijative Kaprije, a otkrivamo kakve veze s njima ima otok Zlarin. Ostani tu, idemo na glazbu, pa počinjemo. Vrijeme je za emisiju posvećenu aktualnim temama. Za nas je to još uvijek situacija na otoku Kapriju. Zadnje je bilo da je s otoka odvezen otpad, pali su neki dogovori, a što se točno događa u borbi otočana za bolju kvalitetu života na otoku, kazao nam je Kristijan Perković iz građanske inicijative Kaprije. Otpad je odvežen, prvi put smo otpad odveli mi sami mještani, organizirali smo se na način da smo prikupili novac i platili trošak odvoza, to jest trajekt, jedan privatni kamion i isto tako odlaganje na odlagalištu. To je bilo u trenutku kad nismo dobijali nikakve signale iz Zelenog grada da su oni spremni odraditi taj posao na koji ih obvezuje koncesija koju imaju s gradom Šibenikom. Međutim, nakon toga je saborski zastupnik Tonči Restović intervenirao kod Zelenog grada i uspio postići da oni pristanu na nekakvo rješenje na koje je nama od početka bilo jedna od mogućnosti. Kazao nam je Kristijan i koji su to? Da se dopusti pristajanje Jadrolinijinog trajekta Lošinjanke koja inače vozi kamione Zelenog grada na novo pristanište, pošto je Zeleni grad na tome inzistirao. Koliko god to besmisleno bilo, mi smo upozoravali da je to opasno, da je to nezgodno, jer u tom slučaju da bi došli do kontejnera otpada moraju proći jednim uskim trošnim puteljkom koji je širok jedva toliko da se kamion može provući i postojala opasnost da neko zapne tu ili ne daj Bože da upadne u more. A zapravo puno praktičnije rješenje koje smo mi predlagali je bilo da taj trajekt sa kamionom Zelenog grada pristane na starom pristaništu koje je cijelo vrijeme slobodno i funkcionalno i u tom slučaju bi do samih kontejnera, mislim, bila bi jako kratka distanca i to je onaj uobičajeni način kako se uvijek ranije otpad odvozio. Trenutačno dogovor glasi ovako. Znači, u ovom slučaju takav je dogovor postignut, da oni dođu, oni se provukli nekako, to je malo strašno izgledalo i dosta opasno, vozači kamiona su se strašno prepali, ali uspjeli su na kraju odvesti taj otpad i sad je ideja da oni nastave odvoziti taj otpad redovnim tempom. Kako su ovaj put uspjeli doći po njega, tako će u buduće dolaziti. Kontejnere su čak prebacili na novo pristanište, tako da će im biti lakše, neće morati više toliko takve opasne pothvate poduzimati provlačenja ovim uskim trošnim nasipom uz more. Bio je ovo Kristijan Perković s kojim razgovaramo i nakon glazbenog brejka. Ostani tu i poslušaj do kraja priču o građanskoj hrabrosti otočana. Prošlog je tjedna s otoka Kaprije uklonjen otpad. Pokazalo se da kamioni Zelenog grada mogu proći improviziranu prometnicu, ali ne bez rizika. Potvrdio nam je to jedan od članova inicijative građana Kaprije, Kristijan Perković. Pa nama je taj put problematičan zato jer to najprije nije cesta, to je šetnica uz rivu, tu su plaže, tu su kupači. To nikako nije predviđeno da bi nekakva teška vozila poput kamiona tuda prolazila. A osim kamiona Zelenog grada za koje smo sad vidjeli, obišle su snimke tog prolaza čitavu Hrvatsku, objavili su ih na televizije poput RTL-a, Nove TV i mnogi portali. Problem je što osim takvih kamiona tu nama dolaze redovito i recimo kamioni za ispumpavanje septičkih jama koje su cisterne, jeli, koje su također jako velike i teške, ili kamioni koji dostavljaju robu u trgovinu i u restorane, kakvih ima dosta u našem centru našega mjesta.
Ništa bitno drugačija priča nije ni kad je riječ o kamionima koji prevoze građevinski materijal. Koji ga voze zapravo čitavu godinu, to je riječ isto tako o velikim teškim kamionima koji bi sad trebali po toj nekakvoj zamisli prometovati tim puteljkom koji nikako ne udovoljava niti sigurnosno, niti praktično toj svrsi, i radi toga mještani i dalje inzistiraju i svakodnevno prosvjeduju da se izgradi pristupna cesta novom pristaništu kako je bilo planirano i kako je bilo potpisano od strane grada Šibenika još prije 6 godina. Međutim, od tada ne samo da to nije realizirano, nego niti pripremne radnje nisu poduzete da bi se to realiziralo. Znači, u ovakvom obliku bez pristupne ceste to pristanište ne može biti funkcionalno. To je ugroza života i sigurnosti imovine tih vozila koje bi tuda prolazila. Forsira se početak njegovog korištenja, uporan je Perković dodajući. U pokušaju da se izbjegne povrat novca koji je dobiven, znači Europska unija, fond je sufinancirao 80% izgradnje ovoga pristaništa, što iznose nekakvih, kad se podijeli recimo u slučaju da dođe do tog povrata kojeg niko ne želi, naravno, to bi iznosilo nekih 50 eurocenti, znači pola eura plus PDV po građaninu Hrvatske. Neće država radi toga propast, ali to je jedno rješenje koje, evo, svi su skloni da se to nekako izbjegne, da se postigne neki kompromis, da se i udovolji kriterijima EU koji su to financirali, znači da se u nekoj mjeri to pristanište novo stavi u funkciju, iako to, naglašavam, nema smisla dok nema te pristupne ceste i dok se ne ispune ostali preduvjeti koji su predviđeni za njegovo puštanje u funkciju, ali ako bi taj kompromis omogućio izbjegavanje povrata tog novca, naravno da bi mještani na to pristali. Pitali smo Kristijana je li ih možda kroz cijelo ovo vrijeme kontaktirao netko iz županijske lučke uprave, grada Šibenika ili možda resornog ministarstva. Evo što nam je kazao. Znači, mi već godinu dana pokušavamo uspostaviti dijalog s nadležnima, prvenstveno sa županijskom lučkom upravom koja je za to izravno nadležna. Međutim, oni izbjegavaju komunikaciju s nama, od njih ne uspijevamo dobivati odgovore na naša pitanja. Ako komunikacija postoji, ona je samo kurtoazna, formalna, zapravo nije konkretna, nema nikakvog sadržaja koji bi mogao dovesti do rješenja ovih problema. Ministarstvo s druge strane također ne komunicira izravno s nama, nego čekamo da županijska lučka uprava provede nekakve konzultacije sa ministarstvom pa da nas eventualno o tome izvijesti. Tu sad računamo na pomoć, kako sam već spomenuo, saborskog zastupnika Restovića koji se ljubazno ponudio da posreduje u tim dogovorima, tako da evo, on će sutra imati jedan govor u Saboru. O očekivanjima nakon sutrašnjeg slobodnog govora u Hrvatskom saboru na temu stanja na otoku Kapriju razgovaramo s Kristijanom nakon glazbenog bloka. Stigli smo do sredine emisije Utorkom aktualno koja je u cijelosti posvećena otoku Kapriju, a tek ćemo vam na kraju kazati kakve veze s tim ima otok Zlarin. Kristijan Perković iz inicijative građana Kaprije otkrio nam je imaju li kakva očekivanja od sutrašnjeg govora u Hrvatskom saboru od strane SDP-ovog saborskog zastupnika Tončija Restovića. Pa računamo da će do tada možda dobiti odgovor iz ministarstva na upite koje im je uputio prošlog tjedna, a ključno pitanje je tko je zabranio Jadrolinijinom trajektu pristajanje na starom dosadašnjem pristaništu, jer iz toga izviru svi ovi problemi koji su nastali nakon toga. Znači, to je jedna zabrana koja je postavljena, poslana Jadroliniji prije 3 tjedna i Jadrolinija je koristi kao alibi da prestane pristajati na Kapriju, čime zapravo krši i Zakon o pomorskom prometu, a krši isto tako i Europsku konvenciju o zabrani diskriminacije, pa čak i svoj vlastiti interni pravilnik.
Tako da evo, čekamo da dobijemo odgovor iz ministarstva. Nadamo se da će zastupnik Restović uspjet dobiti takav odgovor, pa i da će nekakvog odjeka većeg imati njegovo obraćanje sutrašnje u Saboru. Biće ovo treći put da se u Saboru priča o Kapriju, ali ne o dobrom. Nije ovo još jedna sjajna šibenska priča. Prosvjedi i dalje traju, naravno da su ljudi na rubu strpljenja, jer možete zamisliti, sad smo imali evo skoro 100 prosvjeda u zadnja 3 tjedna, svakodnevno po 4 prosvjeda. Po ovoj vrućini su stvarno žrtva koju mještani podnose, samo zato da ih se počne slušati, da se otvori nekakav dijalog, da se pokuša doći do nekog dogovora. I dok traju prosvjedi, otočani najavljuju dvije stvari. Osnivanje udruge koja će se brinuti o potrebama otoka, ali i eventualni odlazak ako treba i na Europski sud. Sve to potvrdio nam je Kristijan. Pa izgleda da neće imati drugog izlaza. Znači, svakako ćemo prvo pokušati preko hrvatskih sudova dokazati da je ovo kršenje zakona. Ovo što se sad događa, ovaj bojkot Jadrolinije koja ne pristaje na starom pristaništu na kojem je pristajala svih proteklih desetljeća. S druge strane, ako znači ne uspijemo preko hrvatskih sudova, spremni smo ići na Europski sud, jer tu su teško prekršena ljudska prava otočana. Nabrojali smo 4 ili 5 ustavnih prava koje se tiču sloboda mještana koja se na ovaj način krše. Osnivanju udruge doprinijelo je neko drugo nečinjene. Problem je u tome što mjesni odbor našeg otoka nije u potpunosti na strani prosvjednika. Oni kao da su pritisnuti sa više instance, dio njih, a dio je naravno, znači tu postoji neka podijeljenost. I naš je zaključak da evo legalno izabrano tijelo, a to je mjesni odbor, nije niti kapacitiran, niti ima dovoljno jasnu volju da se izbori za interese velike većine mještana otoka i njihovih gostiju, i da stoga nema drugog načina nego da se ta većina mještana organizira kroz jednu nevladinu udrugu. To bi bila građanska inicijativa Eko Kaprije, koja bi se borila za ekološke interese našeg otoka. Koji su to interesi, otkrivamo nakon bloka Stvarno dobre glazbe. Pojačaj i uživaj. Evo nas natrag. Inicijativa građana Kaprije kreće u osnivanje udruge koja bi se borila za ekološke interese otoka. Koji su to ekološki interesi otoka, kazao nam je Kristijan Perković, jedan od članova inicijative. Prvi interes je svakako sprečavanje pretvaranja našeg otoka u otok s automobilima, jer do sad je njegova glavna prednost bila upravo to što nema automobila. Nakon puštanja znači novoga pristaništa do kojega će doći prije ili kasnije u promet, mi želimo da i dalje ostane zabrana prometovanja automobilima. Također želimo da parkiralište koje je uz samo pristanište izgrađeno za 200 automobila se nikad ne koristi za tu funkciju, jer zaista nema smisla dovesti automobil na otoku na kojem ne možete kasnije prometovati s tim automobilom samo zato da biste ga parkirali na ulazu u uvalu. To bi i ružno izgledalo i izazivalo dodatno nepotrebno zagađenje i riskirali bismo problem nepoštivanja te zabrane, zato jer to je daleki otok na kojem nema niti prometne policije niti komunalnog redara. Upitno je, kaže Kristijan, tko bi provodio zabranu. Znači, kako ćete vi zabraniti nekome ko je došao sa svojim autom i ko želi, ne znam, 50, 100 ili 500 metara do svoje kuće samo kratko doći sa svojim autom, pa da mu, mislim, bit će tu nereda, jel? Znači, to je jedan cilj naše udruge, svakako da se, znači, spriječi pretvaranje, stvaranje prometnih gužvi kakvih nikad nismo imali. Drugi cilj naše udruge je vrlo bitan, je sprečavanje dodatnih vezova za jahte, jer je naša uvala već sad prenapregnuta ekološki i imamo problema sa čistoćom mora u uvali, čisto radi toga što je dopušteno privezište za preveliki broj nautičkih plovila. A to se želi dodatno proširiti i to je zapravo pozadina cijele priče zašto je uopće građeno novo trajektno pristanište. Razlog je, koji je jasno naveden u samome projektu,
to nije nikakva špekulacija, upravo to da se oslobodi staro pristanište za dodatne vezove ili za novo privezište i da se isto tako izmjesti plovni put iz sredine uvale na njezinu periferiju. Kristijan je uvjeren da je to razlog tome kako bi se na tom prostoru mogle postaviti nove bove, nova pristaništa. Zapravo je cilj pretvaranja uvale Kaprija u jednu marinu sa 150 vezova, bar tako piše u projektu. To će biti svakako drugi najvažniji cilj naše udruge, a mogu sad spomenuti da bi ostali ciljevi bili i borba za izgradnju kanalizacije, pošto nam je to nam je gorući problem na našem otoku. Znači, htjeli bismo da po uzoru na Krapanj Kaprije bude idući otok koji će dobiti kanalizaciju, koji će dobiti kolektor, jer ovaj problem sa septičkim jamama, crnim jamama je veliki problem za svakog mještanina, to ispumpavanje. Već sam ranije spomenuo, redovito dovoženje cisterni stvara i veliki trošak i to je jedna neugodna situacija kad vi morate pred turistima, pred kupačima ispumpavati svoju jamu, tu se šire neugodni mirisi. Znači, problem je sad na kraju i pristup samim jamama, jer sa novog pristaništa nemate normalan pristup, ta cesta jednostavno ne postoji. Još ćemo jednom na glazbu. Kad se vratimo, ostaje nam zaključiti emisiju, otkriti što se događa na otoku Zlarinu, a ni taj događaj nećemo nazvati sjajnom šibenskom pričom. Slijedi glazba. Stigli smo do samog kraja emisije koju smo posvetili otoku u kojem tepaju da je srce, biser i dragolj šibenskog arhipelaga. Pitate li mještane, oni će vam reći da se tako ne osjećaju. Prosvjeduju već 3 tjedna, a iz aktivnosti dugi gotovo mjesec dana rodila se ideja o osnivanju udruge koje će se brinuti o ekološkim interesima otoka. Žele spriječiti turističku eksploataciju otoka preko svake mjere, ali i izgraditi kanalizaciju. To je samo dio onoga što žele raditi, potvrdio nam je Kristijan Perković, jedan od članova inicijative građana Kaprije. Puno ideja kako naš otok pretvoriti, napravo pokrenuti u jednom smjeru ekološkog razvoja, možda po uzoru na otok Krk, koji gradi solarnu elektranu, pokušava postati energetski neovisan, proizvoditi vlastitu čistu električnu energiju. Ima puno ideja, ima velika podrška mještana koja se eto pojavila kroz ovu našu borbu, ovu nesreću koja nam se sad događa. Međutim, iz toga bi se moglo izroditi možda i neka sreća, možda i neka bolja budućnost našeg otoka. Nesretna je ovo priča iz koje se izrodilo i nešto dobro. Mještani su se morali suočiti s jednim problemom da bi se uhvatili u koštac s rješavanjem ostalih problema. Točno tako, da. Bio ovo Kristijan Perković iz inicijative građana Kaprije o problemima koji muče tamošnje otočane, a problema imaju i na obližnjem Zlarinu, o čemu pričamo sutra u emisiji Ekoscena. Naša Živana Podrug razgovarala je s Darijem Gregovom, predsjednikom DVD-a Zlarin, koji muku muče s biootpadom, iako imaju realno rješenje već na samom otoku, a poseban problem su im protupožarni putevi. Pa ja ne bi previše o tom zelenom otpadu, ali bi mogao nešto reći o važnosti tih protupožarnih puteva. Dakle, u zadnjih 10 godina imali smo na Zlarinu 21 požar otvorenog prostora na raznim lokacijama. Za veliku većinu tih požara ljudi nisu nikad niti saznali. Nisu saznali zbog toga što smo, eto, dogodilo se i imali smo mogućnost da vrlo brzo dođemo do mista događaja. Zato se nijedan od tih požara nije pretvorio u neki veći. Bez mogućnosti pristupa, nama mogućnosti slabe. Uvijek za primjer uzimam požar Vodice Zlarin prije 2 godine, kad je tamo doslovno izgorila površina Zlarin. Doslovno. Sa 50-60 vozila, ni sam ne znam koliko naleta aviona i sa 250 ljudi. I je to trajalo svega dan i pa, ajmo reći, aktivno gore. Ali je izgorila površina Zlarina. Mi nismo u bitno drugačijoj situaciji. Jer pogledajte snimke Zlarina iz 50-ih godina, tu nije bilo stabla, sve je bilo obrađeno i obradeno. Danas mi smo jedna ogromna tempirana bomba i sve što možemo napraviti, to je taj, dakle, minimum, to je baš ono minimum, barem omogućiti
da možemo brzo reagirati. Jer ako ne toga nemamo, a onda ne trebamo, ne postoje. Cijeli razgovor s Darijem Gregovom donosimo sutra u srijedu od 18 sati u emisiji Ekoscena. Bila je ovo emisija Utorkom aktualno koju je uredila Snježana Klarić, a realizirala Kaj Tekić. U nastavku uživajte u samo i isključivo stvarno dobroj glazbi. Utorkom aktualno. Svakog utorka od 18 sati aktualne teme u Županiji i Hrvatskoj rastavljamo na proste faktore i donosimo sve što o njima morate znati. Utorkom aktualno.